Poštovani gledatelji, dobrodošli još u jednu emisiju Vidljivi tragovi. Ovih dana o svemu pričamo, pa tako i o reformi hrvatskog obrazovnog sustava. O tome ćemo danas s našim gostom Tihomirom Rajčićem. Dobar dan, došli. Hvala, još bolje vas našao. Vi ste povjesničar, doktorirali ste na temu o srpskom nacionalizmu u austrijskoj Dalmaciji. Kolumniste Slobodne Dalmacije, a radite u osnovnoj školi Kneza Mislava u Kaštel Sučurci. Ja sam čula da ste ovako drag profesor, da vas učenici vole. Ja se nadam da je to sam ja čuo i ja se nadam da je to istina. Oko sadržaja učenja naše djece, kurikula, već godinama se lome koplja. Konsenzusa o tome što je i kako potrebno učiti još uvijek nema. Na posljednji prijedlog reforme reagirala je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti i objavila publikaciju s recenzijama stručnjaka koji su imali mnoštvo prigovora. I građani su imali primjedbe. Jednima je prijedlog bio neprihvatljiv, a drugima izvrstan. Kada su zatraženi revizija prijedloga, ispravljanje nedostataka i sveobuhvatnija stručna rasprava, svjedočili smo prosvjedima dijela građana koji su ministarstvo prozvali da želi klerikalizaciju obrazovanja. Prosvjed se tako u vodećim medijima promovirao kao način opiranja na tražnjaštvu uz veličanje znanosti koja je, sudeći prema transparentima, nešto što je nužno suprotstavljeno crkvi, vjeri i razvoju društva. Koje su to vjerske dogme koje ministarstvo želi uvrstiti u obvezne nastavne sadržaje, jer tako bi se dalo zaključiti iz onoga zbog čega se prosvjeduje? Na tražnjaštvo i mračnjaštvo su političke poruke. I to je u redu. Po članku Ustava 40 postoji sloboda govora i to je sve u redu. Međutim, politički aktivizam, pa još ideološki nabijen, nije dobro u raspravama stručnim. Zato politiku ćemo ostaviti političarima, međutim, što se tiče tog natražnjaštva, nedavno mi je, kroz ruke su mi prošle, najnovije spoznaje. Naprimjer, jedan američko-britanski povjesničar uspješno je pokazao da se znanstvena revolucija nije dogodila u 16. stoljeću, nego da je počela u srednjem vijeku, u krilu tada još uvijek jedinstvene kršćanske crkve. I sad, taj članak, nažalost, nije izašao. Naravno će sad, ja već sad čujem kako će neko kazati, pa to je, molim lijepo, pročitajte. Naravno, možete se baviti politikom, ali onda to nije ozbiljna rasprava. Ja sam siguran da dosta ljudi ne zna Giordano Bruno, kojega smo i ja učili u školi kao heroj znanosti. On je nastradao, kao i dosta ljudi, jer su se u srednjem vijeku rješavali problemi kako su se rješavali. Međutim, on se bavio magijskom filozofijom. I sad, striktno gledano, pročitao sam. To može biti zanimljivo, ali to nije znanost u današnjem smislu riječi. Osim toga, Giordana Bruna su zbog prepisivanja istjerali sa sveučilišta u Oxfordu. Ja se uvijek nastojim, kad su ozbiljne stvari, svoje privatno uvjerenje ostaviti ispred vrata. Ako baš nešto hoću, sudjelovat ću na hodu za život, sudjelovat ću na čemu god hoću. Ali to ne znači da ću ja u stručnim prilikama donijeti svoju političku zastavu. To je moja privatna stvar. Što su zapravo nedostaci te, evo, Jokićeve reforme? Tako su je mediji nekako... Kad je akademik Par bio nedavno u Splitu, razgovarao sam sa Vinkom Bajrovićem. I među ostalim sam rekao, je li vi znate da je u izradi cjelovite kurikularne reforme sudjelovala osoba koja vrlo vjerojatno nema kompetencije. Ona je zaposlenica jedne prosvjetne institucije. Na moje traženje da po zakonu oni meni moraju dostaviti dokumentaciju, sve to treba biti transparentno. Riječ je o Agenciji za odgoj i obrazovanje. Poništili su njeno izvješće, da, priznali su, ona nema pojma. Međutim, odbijaju dostaviti dokumente po kojima se vidi da ona ima kompetencije. Tu neko nešto skriva. Bajrović je rekao, ha, čujte, dogodi se. Ljudi smo i dogodi se zaluta. Tu je jedan problem koji, i sad mogu, ovo je sad nagađanje. Ko zna koliko je bilo još takvih ljudi? Pitanje je što može, ako je riječ o osobi bez kompetencija, što je ona mogla napraviti uopće? Ja 20 godina učim. I za mog svega što govorim stoji 20 godina učenja. Ako neko nije učio, ide raditi reformu,
Dakle, to je neozbiljan posao. Meni je posebno, kad sam čitao, rečenica zvuči na prvi pogled u kurikulumu europska dimenzija obrazovanja, osposobljavanja za život u europskom kontekstu. Suživot je zapravo. Ispada da su Hrvati etnička zajednica. Pa sad se, Europa je unitarna država, pa sad smo mi sa Njemcima, Francuzima i svim ostalim etničkim zajednicama, pa sad mi kao imamo suživot. Europska unija je zajednica država naroda. Hrvati su država narod. Hrvatska je ušla u Europsku uniju, ali onda je to prevelika greška. Jer onaj ko poznaje Europu, Europa je zajednica država. I tako je definirano. To je možda to meni ukazuje na politiku. I sad, pobornici kurikularne reforme su uspjeli uvjeriti javnost, pružiti nadu da će škola biti bolja. Ima onih dosta kojih ja poznajem. Oni zaista su povjerali onu nadu koju sam spominjao. Međutim, ima dosta ljudi koji su, to se u Ukrajini zove ljudi iz bivšeg sistema. Oni to zovu homo sovjetikus, mi bi to mogli nazvati homo jugoslavikus. I to je u redu. Ali ne morate to svakome stavljati pod nos. To je u redu. Ima ljudi koji dosta... Ja poznajem poštene ljude koji su iskreno vjeruju da je Jugoslavija bila okej. Ali ne morate to drugima na grub način stavljati pod nos. Na jednom mjestu u kurikulumu piše učenici trebaju proučavati širenje komunizma. Dobro, sad to kad pogleda neko ko nije povjesničar sa strane, pa dobro, to je istina, bila je revolucija u listopadska. U kurikulumu piše oktobarska. Ja sam i u svojim dvijema kolumnama u Slobodnoj napisao, dobro, zašto uopće je oktobarska? Ako već 25 godina koristimo izraz listopadska i to je u skladu sa praksom hrvatskog jezika, doživio sam dobacivanje, a di si, opet smo splitski, a di si oktobarska revolucija? Da zašto sam ja protiv oktobarske revolucije? Opet je to izašlo na politiku i na ideologiju. Komunizam je skroz prešućen. Zločini komunistički se uopće ne spominju. Nigdje. Nigdje. A u Sovjetskom savezu od samog početka, ja sam to naveo u recenzijama 30 stranica, previše je za... Naveo sam 1917. na jednom sastanku komunističkog klostra Ruskog, treba prestati sa papskim pričama o svetosti života. Točka. Sad već vidim podjelu u javnosti. Aha! Znači, oni su bili za abortus. Ili, aha! Oni su bili protiv abortusa. I sad imamo naše podjele. I neće to niko čitati kao rečenicu. Pa dobro, valjda je ljudski život svet. Ono, nećemo sad ubiti nekoga zato što se ne slaže s nama politički. A to je bilo. Deseci milijuna ljudi. Stalin je pobio pola šire obitelji. Nikad mi neće izaći iz glave priča o vođi antifašističkog pokreta Židova u Sovjetskom savezu. Izgledalo je, Stalin se prepao da će oni surađivati s Amerikancima i tog vođu antifašističkog pokreta slučajno je zgazio kamion. Postoji svjedočanstvo agenta KGB-a, dobro ga zgazite. Nemojte samo jedan put. Ako su ubijali svoj protivnik, pristalica, dakle, Stalin je bio kao antifašist, što misliš što su radili običnim ljudima? I to se ne spominje. Spominje se tek kasnije, kaže, zašto je drugi svjetski rat donio dehumanizaciju. Najviše zločina počinili su Hitlerova Njemačka. Iza tih zločina pokušavaju se sakriti zločini komunizma. Na zapadu, svugdje, počevši od Kennedyja, koji je danas ideal ljevičarske ideologije, komunizam i fašizam su isto. Ajme, obisit će me neko u Splitu. Ima dosta. Mislite, ma neću. Dakle, sloboda govora. Ma naravno, ali ima ljudi koji doista vjeruju da je komunizam. I tako da, ja sam to napisao u kurikulumu, kao da se pokušava sugerirati da je komunizam propuštena prilika za izgradnju idealnog društva. U redu je. Mi smo na izborima imali jednog kandidata koji je prošao tako kao je prošao. On je otvoreno to propagirao. Mislim na izborima u Splitu. I to je okej. Meni nije, ali njemu je ili onima koji su glasovali.
Međutim, koristiti školski sustav pa za nametati, draga djeco, komunizam je popuštena prilika, jednako svih ljudi i tako dalje. To bi bio genocid. Doduše, duhovni... Duhovni genocid? Mislim, u zapadnom svijetu svi se slažu, bar obrazovana elita s kojom, o čemu sam čitao, jedno i drugo je zločin i to je nepoželjno u demokratskom društvu. A kod nas još uvijek je, možda je to dječja bolest demokracije ili šta li već. Dobro, gradili su se stanovi socijalno-zdravstveno, tako otprilike su neke. Da, možda, je socijalna sigurnost. Iako imam dosta poznanika koji iz perspektive razmišljaju u kategorijama socijalne sigurnosti, a ovo drugo niti mogu, niti žele vidjeti. Pa dobro, neki su nastradali, Ma dobro, to je vjerojatno ta logika, ali u ozbiljnim raspravama Vijeće Europe je osudilo komunizam. Pred time se kod nas zatvaraju oči. U svim zemljama u Europi provedena je lustracija, bar onim civiliziranim. Neću o lustraciji. A ćemo mi kad otvoriti oči? Sumnjam. Sumnjate. Ja bi vrlo rado... pogledao te arhive koji su još uvijek zaključani, a kao fol nisu. To bi bilo za svakog korisno. A pogotovo za povjesničare. Za povjesničare, ali ja to pokušavam objasniti novinarima. U hrpi materijala uvijek bi bilo kontroverznih priča. Kontroverzne priče prodaju novine. Dakle, i njima u interesu. Svakome je to u interesu, ali... Šta ja znam, ne znam, usporedbi s Njemačkom gdje je to bilo tako glatko odrezano, bilo je sve transparentno. U Češkoj gdje je bilo malo, o tome sam napisao jednu priču koja je stala godinu dana u ladici, pa je objavljena na kraju, u Češkoj gdje su postojale kontroverze, dobro, mi smo ljevičari, vi ste desničari, mi se ne molimo, a nećemo se sad baš pobiti, idemo činjenicama. Do jedne rumenske gdje svi šute o tome. Ovako kao mi. Otprilike, dakle ima... Dakle, prešućivanje komunističkih zločina, to je vaša zamjerka. Što se još može zamjeriti kad je o povijesti riječ? Ja ću spomenuti još da ne bi ja sad dužio. Naprimjer, Otto von Bismarcka, kojeg se smatra svjetskim državnikom, pokušali su skroz eliminirati iz kurikuluma i na njegovo mjesto staviti proširenje balkanskih sadržaja. Dakle, ratovi balkanskih naroda sa Osmanskim carstvom, to je relevantna povijesna tema, ja se time kao znanstvenik i bavim sarajevskim atentatom. Evo, uskoro bi trebao izaći članak uloga Srbije u izbijanju Prvog svjetskog rata. Ali, zašto ćemo time udžbenike opterećivati? Ovo je čak možda i zanimljivo, ali balkanski ratovi i sve te stvari, to je samo usput. Od Bismarcka se može više naučiti. Čak i ako je Bismarck mislio loše u Hrvatskoj. O Winstonu Churchillu koji je oblikovao sam 20. stoljeće, u knjizi ima 5 redova. I sad je, meni je vrlo logično. Ti balkanski sadržaji su malo ili ništa, ukoliko naravno niste pristalica jugoslavenstva, pa sad treba njegovati hrvatske veze sa južnim Slavenima, pa djeca trebaju znati. Ja prije mislim da bi... iz primjera Bismarcka, iz primjera Churchilla, mogu se naučiti građanske vrline i demokratski pogled na svijet. Ali, ako se mene bude pitala, ako ne... Može se vas se pitati, a što je s domovinskim ratom? E sad, o tome se već raspravljalo, dakle, tamo se spominje post-jugoslavenski kontekst. To nije ideološko pitanje. Post-jugoslavenski kontekst. Učenici uče domovinski rat u post-jugoslavenskom kontekstu. Rasprave su se vodile opet je to bila ideologija, hrvatski nacionalizam, diskretno jugoslavenstvo. Međutim, faktografski gledano, domovinski rat je vođen u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. Srbija i Crna Gora, koje su se onda zvale Jugoslavija, izvršile su agresiju na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Ta priča je završila 95. kad je, što se tiče Hrvatske, nešto malo kasnije u Bosni. Sve što se događalo prije i sve što se događalo poslije rat na Kosovu, nema baš puno veze sa Hrvatskom, sa našim domovinskim ratom. Inzistiranje na post-jugoslavenskom kontekstu je opet promicanje jugoslavenstva. I to je u redu da neko promiče jugoslavenstvo. To je sloboda izbora.
I naravno, ako Hrvati žele većinom da se promiče jugoslavenstvo, to je u redu. Ali ja sumnjam. Mi sad razgovaramo, odnosno vi ste dali sve zamjerke kada je o povijesti riječi, neke općenite. Koliko je kurikulum povijesti za jednu državu, za jedan narod važan? Znate ono, povijest pišu pobjednici? Pa dobro, to nije nerealistično. Međutim, onaj koji je pročitao povijest Sjedinjenih Američkih Država, koji je pročitao povijest Velike Britanije i zadnjih 20 godina povijest Europe, stavimo sve na stol. E kad stavimo sve na stol, onda razgovaramo na osnovu činjenica, a ne na osnovu, šta znam, privatnih političkih uvjerenja. Sad, u tom smislu, u izradi kurikuluma sudjelovao je profesor Noem Budak. On je priznati stručnjak naš za srednjovjekovnu povijest. Međutim, u toj priči nije bilo mog prijatelja, profesora Mladena Ančića, koji je također međunarodno priznati stručnjak, koji svoje istraživanje vuče na iskustvima Zapada. I jednome, i drugome mjesto. Tu. Uz dužno poštovanje prema svakomu. Onda izvadimo sve na sto, pričajmo, a ne, ja i moji prijatelji ćemo nešto napraviti, a svi drugi su ne znam kakvi. Natražni. E, natražnjaci ili nešto, a mračnjaci. To... Mračnjaci. E, i to mi je bez veze. To... Evo, i vi ste rekli, kako ono, neću politiku svu butigu. A meštar je, poslije sam razmišljao kad sam to pripremam predavanje u Zagrebu, o ovome, ja se nadam da ću to uspjeti akademija realizirati, i mislio sam početi time. A onda sam poslije razmislio, meštar je uvijek govorio, neću politiku moju butigu, a uvijek su pričali samo o politici. E, pa to tako. Tako da je uopće, pitanje je li, može li bez toga? Pa to sam htjela pitati, pa čemu ministarstvo ako bismo isključili politiku? Čim imamo ministarstvo, znači da mora se provoditi određena politika. Pa ovako, idealno... Imamo mi neke negativne te stavove prema politici, pa ona nam treba. Svjetonazor je jedna od politike, ono što se tiče svih. Dobro, politika je umijeće mogućega, rekao bi moj profesor Esad Čimić. Moramo neku politiku provesti, pa i kada... Međutim, idealno bi bilo da se, o tome sam i razgovarao sa Nansi Ivanišević, idealno bi bilo da se sjednu stručnjaci za stol, da se iznesu argumenti i da se napravi argumentirani kompromis. Argumentirani kompromis. Ne politički, nego argumentirani i stručni kompromis. To je možda uloga ministarstva. Spomenuli ste argumentirani kompromis, a treba li nam ipak konsenzus, a ne kompromis oko sustava vrijednota za koje želimo odgajati svoju djecu? A, na meni, ovako, većina hrvatskih građana su katolici. I to bi značilo da će takav svjetonazor prevladavati jer su većina hrvatskih građana katolici. Međutim, upravo je suprotno, kroz školski sustav se vuče ono što je postojalo od 1945. do 1990. vrlo pojednostavljeno svačanje zapadno svačanje pozitivizma i ponekad rigidno sekularne države. Na što mislite zapadno svačanje pozitivizma? Možete. Dakle, postoji na zapadu dosta rašireno uvjerenje i bojim se da to prevladava sa sekularizacijom. Vjera je nešto što se ne može racionalno objasniti. Pa bi to trebalo... A što se ne može dokazati? I tako dalje. Materijalistički svačeno. Kako ćemo mi sad tu nešto materijalistički? Ja se s time ne slažem, ali to je... Postojalo je dosta. Postoji rigidni sekularizam, na primjer, u Francuskoj, doduše Francuska ima takvu tradiciju sekularizma. Međutim, u hrvatskom društvu je to vrlo ekstremistično. Hrvati su u načelu konzervativni narod i zbog toga, bar ja tako mislim, zbog toga nisu možda dovoljno politički aktivni, pa da se vidi uvjerenje naroda. Ako neko ima uvjerenja rigidno sekularistička, onda ima problema sa time da živi u društvu koje teško će prihvatiti tako rigidno. To će uvijek biti kontroverza. Koje su odlike tog rigidnog sekularizma? Sve osim... Kako ćemo ga prepoznati? Sve osim znanosti, u navodnosti, navodno je bez veze. Sve osim znanosti.
znanosti u navodnike. Dakle, ne znam, akademik je par osjetio tam to na svojoj koži. Kako neko, dakle, kako neko može biti religiozan ako je fizičar i otkrije tajne svemira? A, tamo nema Boga. Kako je vidio, kako nije? Vidio je da nema Boga u svemiru. Nedavno je to izašlo i Jutarnjeme. Našli su u Belgijsko katoličko sveučilište vrhunska ustanova. Jutros pripremajući se za ovo pogledao sam Loyola University širo Amerike. Visoko ustanove, znanstvene koje visoko kotiraju. Onda će neko reći, a to je Amerika i ta. Onda, nema problema. Oni će se bacati sa, ne znam, političkim floskulama na tražnjaštvo i tako dalje, ali to nije za ozbiljnu raspravu. Neka pričaju, ali nije to. Ne bi time trebali ulaziti u ozbiljnu raspravu kao odgoj i obrazovanje. Treba pogledati zapadna iskustva koja su dosta temeljita. Trebalo bi omogućiti profesionalizaciju sustava. Dakle, oni koji su zaposleni u sustavu obrazovanja da budu profesionalci u pravom smislu te riječi i da ih se tako vrednuje. Oni koji će znati prepoznati zapadna iskustva u smislu podučavanja, u smislu svoje struke, dakle, povijest, matematika, učenje stranih jezika. A nakon toga, to piše i u ovom kurikulumu, podizanje društvenog ugleda i profesionalizacije, ne piše kako. Na kraju to izlazi na novcu. Većina ljudi će tako reagirati i javnost će tako reagirati. Treba obrazovanje, treba biti cijenjena profesija, sukladno tome plaćena, ali prije toga inzistiranje na profesionalnosti. I takvim redom treba biti. Ja mislim da je to rješenje, ali možda sam ja u krivu, ali mi se čini da nijesam. Zašto ste vi tako drag profesor, ja sam čula, evo, zašto su učenicima neki dragi profesori, neki satovi zanimljivi, a drugi su im dosadni, kažu? Sad ću ja malo okrenut priču. Ja kad sam počeo raditi u školi, iz početka sam bio malo zbunjen, jer sad se moraš baviti djecom. Ja sam mislio da ću biti novinar i znanstvenik. Pa jeste. Dobro, mislio sam da će biti samo to. Međutim, nakon nekog vremena sam počeo čitati ovo što su... Okrenuo sam se prema zapadnim iskustvima i dogodilo se to da ovih 18 godina da su učenici bili moji učitelji o tome kako se treba odnositi prema učenicima, kako se treba odnositi prema javnosti i moja omiljena riječ, otvorenost. Sve je moguće reći. I sve treba reći, jer je to jedini način da se sve raščisti. To je zapravo demokratski model. Malo prije sam spominjao Churchilla. To je bilo njegovo geslo. Što ste vi naučili od učenika da treba biti otvoren i sve reći. Tako je, onda sam poslije vidio da je to radio čitavog života isto i Churchill. Bismarck baš nije, kojega sam spominjao, nije baš volio javnost. Ali dobro, otvorenost. To znači, možemo sve pitati. Na kraju krajeva, 91. Kaže, di si bio 91. Je, borili smo se za samostalnu Hrvatsku, ali za demokratsku i za liberalnu. Liberalizam nije samo za pobornike, ne znam ja. Prava za sve. I tako dalje, nego je, liberalizam je, ja mislim to, nećemo se potući, ali možemo staviti na stol argumente. I svatko ima pravo kazat što ga je volja. Ja se sjećam kada je bio u Splitu, je bio gay pride. Policija je odnijela prosvjednike koji su mirno prosvjedovali protiv gay pride-a. To nije liberalizam. Sloboda govora svima. I to je možda, ja se nadam da ste vi u pravu zapravo, ja ne mogu znati, jeli, ja vjerujem da je istina, ali to je možda tajna. Otvorenost, ali to onda zahtjeva znanje i sva je sreća da ja volim posao koje ja radim i to oni osjećaju. I pomogli su mi i ovo danas što nastupam i predavanje koje ću imati u Zagrebu, Bukovca kojeg sam donio knjigu, predstavit ću u Dubrovniku, pretpostavljam u svjetlima Pariza, Vlahu Bukovac. Velikim dijelom mogu zahvaliti učenicima koje sam učio zadnjih 18 godina, jer moraš se prilagoditi publici.
Pretpostavljam da je ta otvorenost dobra podloga za razvoj kreativnosti. Mi stalno govorimo da nam djeca moraju biti kreativna, naučiti razmišljati, a ne samo reproducirati. Ne, meni je zadnjih nekoliko godina sam zatekao učenike koji su prestali se prepisivanja. Gdje, odakle ćemo to prepisati, a što misliš o tome? Pa ne mislim o tome. To je posao koji treba obaviti. Tako da, to je stvar koja mi se ne sviđa baš. Ima manje onih, ima čak i manje onih koji se ne slažu. Prije je bilo učenika koji su rekli, pa to mi je bez veze. Najčešće to kažu, pa to mi je bez veze. To su ljudi koji su umrli, što me briga. To je dobar početak rasprave, to znači iznošenje svojeg mišljenja. U najnovije vrijeme bojim se da ima učenika koji su konformistički, što je to pod utjecajem onih elektroničkih medija, sve se svodi na slike, na pojednostavljene informacije, dva, tri reda teksta, koji uopće ne potiču mentalne procese, analizu, pa sad idemo vidjeti zašto je nešto. Makar na toj osnovnoškolskoj razini, nego pasivno prepisivanje, a opet, s druge strane, bio sam nedavno na državnoj smotri projekata europskog odgoja, to je moj ponos što se škole tiče. Višnja Biti koja je bila u povjerenstvu kazala je, imaju izvrsnu dikciju, izvrstan jezik, dakle, govorni, književni jezik, izvrsno držanje tijela. S obzirom da sam ja bio u publici, nije bilo pristojno da ja kažem, da, to su 4 godine rada. I to je to. A i naši učenici su jako uspješni, evo, na svjetskim olimpijadama znanja fizike, matematike, pa mi imamo sa čime ponositi. Treba li nam uopće reforma? Možda mi imamo skroz dobar sustav. Pustimo sad ovo kurikulum povijest. Dobro. Otvorenost, profesionalizam, otvorenost, društveni ugled. Profesionalizam, otvorenost, društveni ugled, i sad bi mogao tako pričat. Trebalo bi vidjeti svaki pojedinačni slučaj tog profesora koji je radio s tim učenicima. Ja sam uvjeren da je u pitanju uvijek otvorenost. Možete sve pitati. Stvar je da naučimo zajedno. Nije sramota ako su učenici bolji od mene. U interesu roditelja je zaista da postoji škola koja će učenicima pružiti najbolje. Kod nas je, bojim se da je nekakva sredina, roditelji žele da se dijete prođe kroz obrazovni sustav. Da prođe i da obavi to. Ne ide logikom, kad je već škola, država troši toliko novaca, obrazovanje je besplatno. Iako je sad pitanje koliko je to, s vremenom se bojim da će to početi biti kao u Americi, da će se plaćati sve živo, ali... Mojte nas sad plašiti, još i to. Što? Čujte, Trump zagovara to. A utjecaj tog čovjeka nije zanemariv, on će bi još 4 godine biti predsjednik, svašta će to još biti. Dobro, ajde, nadajmo se da neće. Dakle, u interesu je roditelja, bar bi trebalo biti u interesu, da škola zaista učenike osposobi za život. Da oni koji će djecu učiti, da zaista budu profesionalci. Ali što oni tu mogu, roditelji? Ja mnoge čujem, kažu, od nas se sve više traži. Kako, od kuće to napravi? Pa kažu roditelji, ja moram raditi vježbe, ja moram pisati domaći, ja moram tumačiti. Evo, kako biste to komentirali? Pa, imam svoj privatni komentar i nekakav razumski komentar. Razumski bi bilo da roditelji su u pravu. Međutim, s druge strane, ma zašto čovjek ima djecu nego da se bavi njima? Malo učit s njima, nije loš. Mislim, ako je, ja tako razmišljam. Ako mi je Bog dao djecu, on mi ih je dao do kraja života. I tu završava i počinje čitava priča. Sad će dosta ljudi će još da pretjerujem, ali... Dobro, vi ste otac, a mi smo u godini očinstva. Evo, kako vi vidite sebe kao oca, koja je vaša uloga ili što ste sebi postavili za cilj? Kad radite istraživanje, stavite neki cilj, je li tako? Osti, to bi trebalo pitati moju djecu. A dobro, što biste vi htjeli? Pa, čujte, vjerojatno ovako, gledajući filozofski, to ću znati kad u trenutku smrti, kad vidim šta će ostati iza mene, onda ću pouzdano znati što sam napravio. A što biste htjeli da ostane? Pristojni, civilizirani ljudi koji vole svoju domovinu i koji su odrasli u vjeri. Više ne treba.
A što ćete učiniti da tako bude? Pa radim do sada. Ja se nadam da je sve u redu. Pričate s njima. Sve. Otvoreni ste. Pa kako ću, ako sam u javnosti otvoren? Nadam se otvoren prema svojoj obitelji, ali ne bi svoju obitelj u javnost. To je, zeznuto je to. Dobro, a vaš posao, zašto se njime bavite na kraju priče, ćemo sada to kazati. Zbog čega se bavite ovim poslom, zašto ste to odabrali? Ovako, ja sam, završio sam novinarsku školu. Diplomirao sam, magistrirao i doktorirao u Zadru i Zagrebu. I sad kad pogledam unazad, vjerojatno je tako Bog htio. Bog je htio da se Tihomir bavi povješću, da se Tihomir bavi novinarstvom, da Tihomir piše knjige. Ima dosta ljudi koji u Hrvatskoj misle, ala pa to je viša uzaludna stvar. Ko u Hrvatskoj dobro živi od knjiga? Nema pare. Dakle, ne možeš od toga živjeti kako Bog zapovida. Međutim, ja sam tu u prednosti. Ja radim stvari koje mene zanima. Nikad mi nije teško. Ja radim 16-17 sati dnevno ponekad. Zato što je to meni zanimljivo. I uživati. I to je plać. I to mi je plać, tako da sam u prednosti. Plaćen sam da bi radio ono što ja volim. I vide se, hvala Bogu, srban na vrijeme, rezultati. Tako da, ja se nadam da je to moje poslanje na ovom svijetu. Dobro, spomenuli ste otvorenost više puta, pa ću vas pitati, a vaš odnos s Bogom isto tako otvoren? Asti. Ja sam asti. Asti. Odrastao sam u komunističkoj Jugoslaviji, gdje je škola propagirala, to je možda utjecalo i na moje razmišljanje, gdje je škola propagirala ateizam. Ja sam to iskreno vjerovao. Više puta sam se posvađao s kolegama koji su bili redoviti. Sjećam se prijatelje koji su kašnjavali zato što su išli na ponoćku. I u trenutku kad su mi se rodila djeca, prva reakcija mi je bila, djeca ne mogu biti samo biologija. To mi je bez veze. To mora biti nešto s Bogom. Potrošio sam već 30 godina razmišljanja, koliko mi naravno ne mogu se baviti filozofijom jer i ne stignem. Razmišljanja o Bogu, što god ja mislim, on je tu. Ja se sutra mogu predomisliti. On je tu. Tako da ja se nadam da mi ne zamjera puno. Ili možda da citiram Churchilla, kad je imao umrijeti. Churchill sam nije bio siguran je li religiozan ili nije. Do kraja života, čitavog je pazite, on je napisao 20 knjiga. Vrtio je svijet oko malog prsta. I stigao razmišljati o Bogu. Onda su ga pred kraj života pitali, dobro, vrlo vjerojatno ćete skoro umrijeti, imali 80 godina, živio je još 10 godina. Što sa Bogom? Ne, to nije pravo pitanje. Što će Bog sa mnom? Dakle, svi smo mi u njegovim rukama. Ali to ne znači da neko drugi mora prihvatiti moje mišljenje. To je moje intimno uvjerenje. I na kraju balade ćemo znati, kad se sretnemo na onom svijetu, je li Tihomir bio u pravu ili nije. Ili... Što je ostavio? Koliko je bio otvoren? Što je ostalo iza mene? To je, možda to... kurikulum? Novi. A navajte, to je kurikulum, reforma školstva, sviđa mi. Reforma, dobro. Reforma, kurikulum je, bojim se da je više politiziran, otrcan izraz, reforma, svakako da. Možda će Bog reći, ovaj čovjek je doprinio reformi, boljoj reformi Hrvatske školstva. Ja se nadam. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi, ostanite i dalje uz Radosnu vijest.